jogurt torta sastojci za biskvit. 3 jajeta, 3 kašike šećera, 3 kašike hladne vode, 1, 4 kašikice praška za pecivo, 3 kašike brašna krema, 200 ml slatke pavlake, 200 ml jogurta, 2 kesice želatine, 3 kašike šećera i još malo voća po izboru priprema 3 jaja, 3 kašike šećera, dobro izraditi sa mikserom dok mešavina jaja i šećera ne pobeli dodati tri kašike hladne vode, promešati, dodati brašno pomešano sa praškom u apecivo. U okrugli kalup, 24 cm, koji ste ili premazali sa maslacem i posuli sa malo brašna ili stavili papir za pečenje, ulite smesu za biskvit. Biskvit peći na 180, kad je gotov, ohladiti i prerezati na pola, da dobijete dva kore. Krema, 200 ml slatke pavlake, 200 ml jogurta, može obični, a može i voćni, 2 želatina, 3 velike kašike šećera. Želatinu preliti sa 8 kašika hladne vode, kad nabubri, pola jogurta istresite u šerpu i tri kašike šećera, zagrejati da se želatina otopi do kraja, ne da zavri, kad je otopljeno dodajte preostali jogurt. U tu smesu umutite šlag, slatku pavlaku, koji ste izmiksali. Lagano sve sjedinite kašikom, po želji dodajte naseckanog voća. Sve to istresite na piškotu koju ste stavili u kalupu i gore opet piškota. Ostavite toru par sati u frižidetru. Kad se filt tvrdnulo, tortu okrenite na tacnu, ukrasite je voćem i šlagom, kako volite. Ovu tortu radim i sa višnjama, i sa kajsijama i sa breskvama, ribizlama i svaka kombinacija je dobra. Za najnovije recepte kliknite zvon, like i subscribe.